nije jasno rekao, odnosno za sada nije predviđeno da se sastane sa Vučićem, ali nije to bio kao mogućnost. Dosta je nejasno bio u odgovorima. Smatrate li vi da sada kad ide prvi put u Srbiju da bi se trebao sastati sa Vučićem ili ne i zašto? Ovako, dakle, nekoliko puta sam rekla, ponovit ću, Hrvatska mora imati diplomatske odnose sa Srbijom i odnosi Srbije u Hrvatske ključni su za stabilnost na Balkanu. Međutim, ako do sada nije išao, sada zaista nije trenutak, jer se njegov dolazak može tumačiti na različite načine, a u kontekstu prosvjeda koji imamo svaki tjedan, gdje građani zaista pokazuju jednu veliku želju i potrebu za ozbiljnom društvenom promjenom i transformacijom društva u Srbiji, koje je tako kako je i koje ima probleme koje ima, upravo velikom većinom zbog vodstva, Vučićevog vodstva i Vučićevog modela vladanja koji je ocjenjen krajnje autoritarnim modelom. Tako da smatram da u ovom trenutku to nije najpametniji potez, da bi bilo puno bolje pričekati i vidjeti kako će se zapravo ova situacija razriješiti i hoće li građani uspjeti izboriti ono za što se s pravom tamo bore.